iz Južne Afrike, Botswana, 31. kolovoza 1991. sletio je u zagrebačku zračnu luku Boeing 707 Cargo Uganda Airlinesa. Uz članove posade u avionu je bio samo jedan putnik, Anton Kikaš. Poslan je čovjek iz Kanade, hrvatski iseljenik, dobrotvor i pjesnik. Danko, ovo je Kanađan. Njegova domovina, Hrvatska, bila je tada u smrtnoj opasnosti. Jugoslavenska armija u službi čelnih ljudi Srbije, te uz pomoć i aktivno djelovanje srpskih terorista kao i lokalnih Srba, već su godinu dana ostvarivali plan stvaranja Velike Srbije, koja se trebala proširiti na velik dio hrvatskog teritorija. Zračna luka u Zagrebu, glavnom gradu Hrvatske, u minijaturi je odražavala sliku opće situacije u zemlji. Njezin je civilni dio bio pod nadzorom hrvatskih vlasti, a vojni u rukama jugoslavenskih snaga. Avion s uganskim oznakama nosio je dragocjen teret. 19 tona oružja za MUP, hrvatsku policiju i zbor Narodne garde. Dva jugoslavenska MIG aviona koja su poletjela iz vojne baze u Puli nezakonito su, a po vrhovnoj vojnoj zapovjedi dvojici pilota da djeluju ubojito, presreli uganski avion. U akciji Hitno pod kodnim imenom Majkula, pod prijetnjom da će ga uništiti, prisilili su uganski avion koji je letio prema Ljubljani da sleti u istočni vojni dio zračne luke Zagreb. Naime, u Ljubljani je sve bilo spremno za dolazak aviona, gdje su uz menadžera Uganda Airlinesa čekali i predstavnik MUP-a Jan Gabriš i transportni kamioni da oružje prevezu u Hrvatsku. Avion su opkolili pripadnici srbijanskih specijalnih postrojba i uperenim strojnicama prisilili pilota i posadu da se iskrcaju iz aviona. Kikaša također, koji je odmah nakon silaska iz aviona bio zarobljen. Poštovani čitatelji i gledatelji portala Dnevno Ba, pozdravljamo vas iz jednog iznimno ugodnog društva. S nama je danas gospodin Anton Kikaš, veliki, istinski hrvatski domoljub, slobodno mogu reći jedan od najvećih, živuća legenda iz reda hrvatskog naroda, čovjek naš Hercegovac iz Bijakovića kod Međugorja rodom. No evo, da ja ne bih previše govorio, prepustit ću riječ samom gospodinu Kikašu da nam se on ukratko predstavi, ne zbog naših Hrvata koji sigurno o njemu puno toga znaju, nego i zbog čitatelja iz drugih naroda u Bosni i Hercegovini koji prate naš portal. Pa evo, gospodine Kikaš, prepuštam vam riječ. Pa prije svega rekao bi da sam iznimno raspoložen i drago mi da sam ovdje u Bosni i Hercegovini, u Herceg Bosni, gdje su evo moji korijeni, gdje sam odrastao, i uvijek se rado sjećam ovog ozračja ovdje. I volim reći i mojim prijateljima, BH mi je dala nešto što je specifično, nešto jedinstveno, a onda kad sam otišao studirati u Hrvatsku, onda me je još obogatilo, a kad sam došao u Toronto nakon završetka fakulteta, istog trena sam shvatio da se o Hrvatskoj sve najgore govori, i to je prevagnulo i odlučio sam mijenjati te mračne boje o Hrvatskoj, i evo to danas radim više od 40 godina i nastavit ću da radim sve dok me dragi Bog čuva. Evo, to je ovako uvodna riječ, i još jedan put naglašavam, Bosna, a i Hercegovina imaju zaista jednu dušu, a kad čovjek ima dušu i onda kad vam dragi Bog podari u toj duši ljubav, kao što je meni podario. Ljubav u svim dimenzijama, ljubav prema Bogu, ljubav prema obitelji, prema domovini,
ljubav prema najbližima, prijateljima i u cijelom ozračju, vjerujte mi, tu kraja nema. To je ono što mene čini bogatim, snažnim i što me vuče da idem naprijed. I to, vjerujte mi, evo danas 25 godina nakon one moje poznate misije, domoljubne misije, poklona oružja Hrvatske zajednice Toronta, MUP-u i specijalcima Zboru narodne garde, pričam svojim prijateljima da sam danas jači i snažniji nego prije 25 godina. Evo, to je ovako moja malenkost. A možemo li otkriti našim gledateljima koliko danas imate godina? Ja znam, ali evo, ako vi želite. Pa ja, kad me pitaju za godine, ovako uvijek odgovaram. Živim jednim takvim tempom da vi ne možete vjerovati da ja nemam ni minutu, ali ni sekundu da mislim o godinama. Ko bi razmišljao o godinama kad ste ovako aktivni kao ja? Ko bi govorio o godinama kad ja danas sa mojim sinovima Robertom i Markom, Robert je 23, Marko 21 godinu, vjerujte mi, igram stolni tenis skoro svaki dan, nogomet u mom vrtu, imam, hvala Bog mi dao, i veliko tenisko igralište u vrtu, pa zatvoreni bazen, pa evo, sve su to bogatstva, i onda se natječem s mojim sinovima, idemo skijat, pa se natječem ja sa mojim sinovima koji su, evo, 20 godina. Evo, to bi bio moj odgovor. Svaka čast. Nego evo da vas pitam, kako ste zadovoljni sa samim projekcijama vašeg filma koji nosi naslov Nisam se bojao umrijeti, koje su održane ovdje u Hercegovini, Široki Brijeg, prije toga Mostar, evo i Međugorje. Dvorane prepune, odavno čini mi se nije veća medijska zvijezda došla. Pa ovdje moram priznati, od premijere filma u Zagrebu prije 10 dana, koja je nadvisila sva moja očekivanja. Zamislite, imali smo na premijeri 700 uzvanika i onda vam dođe još 150 nepozvani ljudi koje smo pustili unutra. I tako je sve bilo. Nastavili smo tu turneju nakon Zagreba, prvo, hvala Bogu, Vukovar, pa idući dan Osijek, Vinkovci, Slavonski Brod, pa Zadar, Split, i evo prije 2 dana u Mostaru, sinoć u Širokom Brijegu, a večeras već moram reći, nervoza me neka hvata, jer šta je, tu su upravo moji korijeni, tu u Bijakovićima je ono što sam ponio u svijet. A šta sam ponio? Ma sjećam se kad sam iz Kaknja, kad su me roditelji slali u Bijakoviće, kad sam sa 10 godina nizao duhan, pa ko danas, sjećam se, igla, pa onda one listove povlačio, pa išao dole u Šurmance na pržinu i po pržinu i tako dalje. Sve su to jedna lijepa sjećanja koja, evo, čovjeka obogate. Ova projekcija u subotu u Mostaru, nisam mogao vjerovati, subota je drugi zbivanja, ali dvorana prepuna. I sinoć isto tako u Širokom Brijegu. Pa ne može biti ljepši poklon kad vam ljudi prepoznaju ono što sam činio. I to je ono upravo što mene kontinuirano obogaćuje, i vjerujte mi, gdje god dođem, uvijek ljudi prepoznaju, i uvijek želim naglasiti, kad me ti ljudi prepoznaju, onda u 90% slučajeva kažu, ma sjećam se, kako ne bi se sjetio, molili smo za vas. I evo, to je meni najveći poklon, i upravo te njihove molbe, ja duboko vjerujem, pomogli su mi da ugledam svjetlo dana iz te mračne ćelije u Beogradskom vojnom zatvoru. Pomogli su me da naši specijalci uhite generala Aksentijevića, za kojeg sam nakon 3 mjeseca zamijenjen. Pa zar ne može biti to ljepši poklon dragog Boga, jer samo on je taj koji nas vodi i koji nam, evo, daje poklone kao što sam ga ja dobio. Vi ste kroz punjenje dvorana na projekciji svoga filma dobili taj definitivni odgovor kako je vaša misija uspjela. Međutim, meni je ovih dana, prateći kroz medije sve ovo što se događalo oko tih promocija, posebno ostao upečatljiv jedan detalj sa promocije filma u Slavonskom Brodu.
tamo slika vas i ove jedne gospođe koja vam je slala pisma, pa evo možete nešto kratko o tome kazati. Kako ste doživjeli taj trenutak? Ma reću vam ovako, zamislite, tad kad sam završio zatočeništvo, bezbroj ljudi su mi slali pisma potpore. Međutim, niti jedno pismo mi istražni sudac ili u zatvoru nisu dali, da bi prije godinu dana uspio doći do 5 pisama. I to od ljudi nepoznati. Jedno od tih pisama je došlo iz Slavonskog Broda od gospođe Marije i ona je jedina bila koja nije stavila prezime. I šta se dešava? Dolazim u Slavonski Brod, istog trena je bila konferencija za tisak i ja molim ljude u dvorani, ako itko zna kako doći do gospođe Marije koja mi je slala pisma svaki dan i u pismima piše kako je molila, piše evo danas sam uplatila misu za vas i u svakom pismu mi slala cvijeće i ja danas imam to cvijeće izrezbareno koje govori 25 godina prije i onda iz publike se javi čovjek i ko je taj čovjek, opet Franjo Ostojić iz Međugorja, kaže ja je znam, u staračkom je domu. I da mislite, dovede je na projekciju filma, 91 godinu ima. Ma niko sretniji od nje i od mene, nemate pojma. Da, a ja sam je zadnjih godinu dana sam ja je sanjao kako doći do nje. A evo, kažem, bilo je i drugih koji su se javljali, ali ona, ma vidjeli ste slike i emocije i to je, evo bio taj detalj. Međutim, ja imam još jednu interesantnu priču. Iz Mostara mi se javila te 91. godine i slala mi pjesme. I prvu pjesmu koju mi je poslala Matoševu gospa Marija. Naravno, divna pjesma i još drugih pjesama, da bi mi onda početkom listopada napisala pismo i u kojem podržava me. Pismo u kojem završava ovim riječima. Ja sam na Pedagoškoj akademiji, odjel za povijest i kada završi rat, ja ću svojim učenicima pričati o vašem herojskom podvigu. Zove se Ana Kođoman i opet kao i ovu gospođu Mariju, rekao sam to u Mostaru, probali smo je naći, živjela je i ona je jedina koja je poslala i adresu Veselina Masliše broj 3, bilo je to evo u listopadu 91. kad je išla na akademiju, međutim te ulice Veselina Masliše danas nema u Mostaru. Probali smo je dobiti i ja sam rekao u jednom društvu, ako neko je pronađe, u zlatu plaćam i još uvijek ta moja ponuda postoji. Da. Volio bi je zaista srest, ne treba vam reći. Sigurno. Evo da vas pitamo, pretpostavljam, ali evo ne znam kakav je raspored što se tiče daljih promocija, hoćete li ići van Hrvatske i Bosne i Hercegovine, možda do Kanade sa promocijom svoga filma? Pa naravno, prijatelju, dragi, već me prozivaju sve hrvatske zajednice diljem Kanade i Amerike, čuli su za ovaj film i naravno da ćemo imati idući mjesec, evo sutra je u idući mjesec, tako danas je 31. Imat ćemo prvo premijeru na sjevernoameričkom kontinentu u mom Torontu gdje živim, a onda su već bukirani gradovi u Kanadi, Montreal i Vancouver, pa onda se spuštamo po pacifičkoj obali u San Jose, u Los Angeles, Chicago, Cleveland, Detroit i završavamo u New Yorku. Evo to je ovako što me čeka nakon povratka tamo, a već me zovu iz Europe, iz Njemačke, iz Austrije, imam ponuda iz Švicarske, a već su me bukirali u veljači u Australiji, tako da ću zaokružiti sve te zajednice i sve kontinente gdje žive Hrvati. Dakle, turneja se nastavlja. Turneja se nastavlja i radujem se da ću imati prigodu da podijelim s ljudima ovu moju priču koju zaista ljudi doživljavaju. Evo, vjerujte mi, samo što film završi, ne mogu vjerovat, ne daju mi korak naprijed, već su tu ljudi koji čestitaju, žele se sa mnom
slikati, žele moj autograf i tako dalje. Ništa, mi vam u svakom slučaju želimo puno sreće u nastavku i ove turneje i općenito u vašem daljem životu. Neka vas dragi Bog poživi sve najbolje što vam možemo poželiti. Hvala i vama na ovoj prigodi da sam evo mogao podijeliti moje dojmove i naravno evo još jedan put jedva čekam večerašnju projekciju u Međugorju koje i nije bilo slučajno da ova deset gradova turneja završava u Međugorju. Hvala još jedan put. Hvala vam. To ask a man, is it greater to fear death or to be without freedom? If you are asking me, I would say to be without freedom is worse than death itself. Let me explain. When your love, your friend, your best friend is threatened, the only thing you can do is to give your own life so that she, in this case, my Croatia, is forever free. Mr. Kikas, if you had the chance, would you do it all again? Thank you for that question. It is an interesting question. If God forbid, my new homeland, Canada, ever got invaded by foreign aggressor, I would do exactly the same thing I have done for my country, Croatia. Thank you. I have only one message to everyone in the world. Please leave us alone. We don't need your massive airlift of main equipment. Just lift that embargo and we will take care. But we will not go and retaliate. We would only go so far to stop the war because we had no intention to fight. We only have intention to defend our own homeland, our own territory that belonged to us for centuries.